Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji Radio Marije. Slušate emisiju Svjetlo dobra. S vama je Marija Garić. Kako su u životu potrebni motiv i podrška, ali i življenje evanđelja ne samo u osobito zahtjevnim životnim trenucima, već i svakodnevno, ispričati će nam kroz svoju životnu priču Ivan Križanac, dopredsjednik udruženja Most u Vitezu i korisnik Centra za mentalno zdravlje. Ivane, susretljivo i spontano si pristao na poziv u emisiju Svjetlo dobra. Hvala ti na tome. Bogu hvala, hvaljen Isus i Marija. Lijep pozdrav od srca svima vama slušateljima. Da, ja sam Ivan Križanac, dolazim iz srca Bosne i Hercegovine, geografskog središta Bosne i Hercegovine iz Krčevina. Da, član sam udruženja građana za pomoć osobama s mentalnim poteškoćama koje se zove Most. To je udruženje, a svi znamo šta znači Most. To je spajanje dvije obale, a ovdje je spajanje potrebitih i ljekara. Mi smo udruženje koje se bavi preventivom, pomaganje drugima, da budemo primjer, da budemo svjetlo drugima, da se trgnu iz crnila, iz sivila života i te bolesti koje je snašla, iz traume, da se probude, jer Bog ih treba, Bog ih čeka, a svi čekaju drugoga. Tako sam i ja osjetio neko svjetlo, neki poziv u sebe, da svjedočim drugima, da pozivam druge, da se trgnu. Džaba vam milion ljudi koji žele da vam pomognu, ako vi ne želite sami. Udruženje građana Most osnovano je kako bi pomoglo ljudima u potrebi. Kada je i kako osnovano i kako pomoć pružate? Udruženje građana Most osnovano je 2015. godine, a zakonski je kao udruženje regulirano 2016. godine. Na inicijativu u Centru za mentalno zdravlje gospođe Ružice, Klementine, Edina, Sanje, Muhameda, Inge i bilo je tu još doista divnih osoba koje su pokrenule, ali gospođa Ružica i Klementina su inicijatori. Edin je to preuzeo i Sanja. Evo i ja sam se uključio 2017. Aktivan sam član. Evo, naše udruženje treba uskoro da dobije i prostorije od općine da uredimo i da počnemo da pružamo usluge našim građanima. Svi mi u svojoj obitelji imamo potrebite i strah nas je i sram, stigme, šta će drugi reći. E tako, na tome smo pozvani, evo, osjetili smo taj poziv Edin, Sanja. Kao korisnici tog udruženja, mi smo se osnažili, odvažili, Bog nam je dao, i kad idem k misi, šta ja od Boga tražim, šta ja od Boga gospodina želim? Ja želim ulje, ja želim sol, doista da svjedočim, da budem onaj kršćan, da me drugi mogu prepoznat, da kažu, e, to je on je kršćan, živi kršćanski. Ili ću biti licemjer, ili ću biti kršćan. Ja želim slijediti Isusa. Doista želim svakodnevno, jer neki dan sam čuo jednu gospodina, intelektualca, koji kaže, pa Bože, gdje si ti, vidi, koji su potrebi? Kako možeš dati gladne, žedne, ratove, ove ono? Pa vidi ovog mog susjeda u potrebi, siromašan, ne zna, mentalno nije dobar. A njemu Bog kaže, pa imam tebe. Zato sam poslao tebe da ti to vidiš, pa pokušaj, ti to riješi. Koliko članova imate i kako se financirate? Trenutno članova imamo 50-ak. Financiramo se od aktivnosti koje smo imali sa asocijacijom XY, članarinom, to su nam osnovne donacije, a dobivali smo i podršku
od općine Vitez u par navrata i od Viteškog srca i Pomozi Ba u financijskoj pomoći da kupimo materijale koji su potrebne za okupacijnu terapiju. Koje projekte bi nam ovom prigodom predstavio kao dio vaših aktivnosti kroz koje djelujete? Pred koronu počeli smo jedan projekat koji smo dobili od asocijacije XY koje je financirala vlada Republike Švicarske. Naš je projekat vidljiv jer smo spasili 3 žene. Na vrijeme su otkriveni tumori, tu je puno otkriveno dijabetesa, šećera i drugih bolesti, tako da imamo vidljive, opipljive rezultate, znači 3 ljudska života su spašena na vrijeme. Potom smo radili izlete, župnik nas je financirao, platio nam je izlet za 15 članova, te smo posjetili mjesto ukazanja Majke naše Gospe u Međugorju i tom smo prilikom posjetili kao udruženje Dječje selo, gdje smo bili u posjeti, ne mogu se sad sjetiti, emisije koji vodi gospođa koja ima isto dijete u potrebi i tako da smo gostovali u njenoj emisiji. Potom smo išli na izlet koji je financirala općina Vitez na Vlašić u FIS i tu je jedan korisnik koji je bio jednostavno čovjek koji je povučen u sebe, koji je bio u podrumu, koji je bio zaključan u sebe. I kad smo se vratili sa izleta gore, tu je bilo i slikanje, znači aktivnost, tu je bio i ručak organiziran i ono sve što je trebalo, i šetnja i druženje. I kad smo došli kući, kad je se vratio kući, njegov je brat nazvao Ingu i rekao je šta ste vi njemu učinili. On je se počeo smijat, nakon 7 godina čovjek je se počeo smijat, on je sa mnom počeo, kaže, razgovarat. Šta znači jedan izlet, šta znači druženje kao članova, kao prijatelja. I mogu vam reći, na okupacijalnim terapijama da smo postali kao obitelj. I kad se susretnemo u gradu kao korisnici, radosno idemo susret jedni drugima i pitamo gdje si, kako si, šta ima, šta radiš. Ako je neko u krizi, ono, dajemo jedni drugima, se kaže, ulja, da bude svjetlost, jednostavno podršku mu dajemo. Dragi slušatelji, u emisiji smo Svjetlo dobra. Razgovaramo s Ivanom Križancem, dopredsjednikom udruženja Most u Vitezu. Ivane, danas smo u našem društvu suočeni s više desetljetnom ekonomskom, političkom, ali i moralnom krizom. Imamo posebne ustanove pod nazivom Centri za mentalno zdravlje u svakoj općini. Čini mi se da su organizirani uz domove zdravlja. Kakvi su podaci kojima raspolažu takvi centri? Je li broj osoba kojima je potrebna podrška u porastu? Da, u velikom je porast. Tako predškolske djece, tako i školske djece i tinejdžera, pogotovo ovi koji su izašli, koji su učestvovali u ovome proteklom ratu, nije se s ljudima radilo. Stručne osobe, i one nisu bile školovane. Naišao sam na fakultetu kad sam bio na ovim edukacijama u pisanju projekata i koje je predvodila asocijacija XY. Korisnici su išli da se educiraju da bi mogli pomagati drugima. Kako čovjeku pomoć? Ne možete mu samo dati tabletu, ne možete mu samo dati uputnicu. Treba čovjek vašu susretljivost. Svima nama je lijepo kad vam čovjek pokloni osmijeh, kad vam čovjek pita kako ste, šta ima, šta se radi, kako ti ja mogu pomoći. Svi očekuju, misle da traži sredstva, traži samo minutu vašeg vremena da ga uputite, ako imate neku informaciju da je proslijedite, da mu kažete. Ne, ovo su nažalost došla vremena egoista, ljudi jednostavno da te riješi
doživio sam da je stid ljudi da stanu s vama. Stigma, ta stigma šta mi činimo jedni drugima, to činimo sami sebi. Prvo sebi, pa onda tim osobama. Ovi naši domovi zdravlja daju nam, kažem vam, podršku. Imamo izrazito dobru suradnju sa domom zdravlja Vitez. Gospođa Ana nas isto daje veliku podršku. Gospođa Klementina, ovo je baš jedna svjetlost, profesorca, humanitarka, ma srce od žene koja vas otključa, koja vam daje pomoć. Kad sretnete dobru osobu, osjetite tu njenu toplinu, tog njenog anđela, da je duhovno dobra osoba. Mi pokušavamo da radimo preventivno. Mi smo malo osnaženi da pružamo podršku drugima, da pozivamo druge. Evo reću vam samo jedan primjer. Dečko kojemu su roditelji umrli, koji je svake godine, svaka tri mjeseca završavao u bolnici. Prije 4 godine preventivno je poslat na liječenje, jer prepoznati su simptomi. Poslat je prvi pacijent od rata na ovamo je poslat ispred našeg CMZ-a na liječenje u bolnicu u Travnik. Bio je 2 dana, na vrijeme ugašen požar, vratio je se, znači od te 4 godine dečko više nije u bolnici. Okupacijona terapija okuplja ljude, daje im motiv, daje im snagu, da ne budu umproforci. Mi imamo umproforaca, ja ih zovem umproforci. Ajde, da uradi ovo, njima se ne da ništa uraditi, samo popije kavu, da nešto naslikaj, da nešto napiši, čovječe naljuti se da se igra. Mislim, ove društvene igre, jednostavno da ljude pokrenemo iz onog, iz sebe, da se pokrene, da se druži. Jer to je put ka uspjehu i vjerujte, nekad ih otključamo, nekad ih ono animiramo i neka se i ono i nasmijemo, nekad ono što kaže čovjek bubne provali, dosjetku vic i tako za čovjeka sa strane koji gleda te sitnice i to šta se radi, veli, ma to je bezveze, to je glupost. Ne, nije. Vjerujte da nije. I to su ti rezultati koji se postižu na tim okupljanjima, okupacionim terapijama. To će reći, to bolje znaju reći ovi stručnjaci. Ja sam kao korisnik, kad sam se pokrenuo tu, prvi put je bilo iz znatiželje. Kad mi je gospođa Klementina rekla da se uključim, ona stigma, onaj sram. Šta će biti, kako će, šta će drugi reći, korak po korak, ja sam pobjeđivao sebe. To su sve ljudi koji su meni u gradu poznati, koji sam susrećao, ali svi smo bili ono podozrivi jedni od drugih. Međutim, danas, evo, osnažena sam osoba i ne stidim se, ne sramim se. Evo, kad je dan općine Vitez, kad je Božićni sajam, imamo štand svog udruženja gdje prodajemo ove radove koje smo mi kao korisnici napravili i time se financiramo da kupimo kavu, da kupimo potreban taj materijal koji nam u tom trenutku nedostaje. I bilo je pitanja iz bliže familije i prijatelja koji me poznaju, što ćeš ti tu? A rekao, tu sam, evo, pa to je mentalno, pa slušaj, ja znam da ja imam problem, ja ga nisam želio, ali želim se nositi s tim, želim se boriti s tim, želim pomoći svoju obitelj, želim radost svoju obitelj donijeti. A ti ostani na toj drugoj strani obale, ja sam došao na most i gradim most i pozivam druge da budu most jedni drugima, u susretu jedni drugima, da pomažu jedni drugima, da ga bar pita dobar dan kako si. Pružimo taj svoj osmijeh, lijepu riječ. I sam sam sebi rekao, Ivane, nemoj dopustiti da osoba koju susretneš ode od tebe frustrirana, ljuta, agresivna, da si joj nešto uskratio, da joj nisi želio pomoć, da si je želio poniziti, da si je iskoristio. Već ako mogu, što mogu da ti pomognem, pomoću ti, ako ne mogu, putit ću ti, neću kriti tu informaciju. Nažalost, ljudi kriju informacije,
zbog ne znam ni ja, da li su škrti, da li su tvrdi. Ja ne želim to biti, jer Gospodin je rekao, trebam tvoje ruke svaki dan, jer nikad ne znaš u kojoj osobi će Gospodin doći. Ko je tvoj bližnji? Vjerujte, puno nepoznati osoba su mi bile bliže, već što su moji bliži, koji moji prijatelji, moji članovi, ono šire što kažem obitelj. I vjerujte, puno su mi oni pomagali i davali mi podrške. I evo sada, u zadnje 3 godine sam susrećao iz drugih udruženja iz Bosne i Hercegovine, od Bihaća, Sarajeva, Banja Luke, Prijedora, Odžaka, Bijeljine. I sad smo imali prošli mjesec završnu konferenciju, završavao se ovaj projekat, Švicarska ambasada koja nam je dala podršku. Nadamo se sad u 12. mjesecu da kreće drugi isto projekat, isto osnaživanje. Idu, mislim, 21 grad na nivou Bosne i Hercegovine da daju podršku centrima za mentalno zdravlje i ovim udruženjima koje se bave ovom tematikom, ovim problemima, da nam daju podršku. Jer vjerujte, velika je potreba, a malo se išta radi što se tiče politike. Jer mislim, od ozgo treba da se pokrene, da se da podrška. I to je ono, spriječimo da manje liječimo, svima, sve će nas manje koštati. Ivane, evo ti si nam lijepo predočio koliko je važna prevencija mentalnog zdravlja i kako se često zbog odnosa u društvu, ali i u obitelji, ovakva stanja pojedinaca kriju. Ti si motiv našao u obitelji i radu, ali življenju evanđelja svakodnevno. Što te potiče da autentično živiš svoje kršćansko poslanje? Hvala ti, Maju, na ovome pitanju. Stao sam pred ogledalo gdje sam pronašao svoj biser poslije ne znam kojeg puta, 4., 5. puta odlaska u Međugorju, gdje sam poslije doista teškog perioda u životu, psihičkog, inače nisam na početku rekao da bolim od PTSP-a, ratni sam vojni invalid, i kad sam bio sa suprugom u Međugorju, problema, mali milion, kao riba sam bio povučen u sebe, pitao sam se, pa Bože, šta se ovo sa mnom dešava, kud, vidio sam da me ovo sivilo vuče, crnilo vuče, strah, jednostavno osjećao sam. Sa obitelji nisam komunicirao kao što sada, Bogu hvala, komuniciram sa svojom djecom. Jednostavno bio sam u nekom sivilu, kao u nekom podrumu, bez svjetla, bez prozora. Sve je bilo nekako nasilu. Trudio sam se da budem dobar, međutim to nije išlo. I poslije odlaska u Međugorje, kad sam sa suprugom bio, i taj mir, ta molitva, ne znam, išao sam na mjesto ukazanja bos. Jednostavno, kako pronaći tu pravu riječ da kažem, susreo sam Gospodina, susreo sam. Kad sam se vratio kući, sanjao sam san i ukazala mi se Gospe. Slika drži Isusa u naručju i zove me Ivane. Vidim da spavam, san. Vidim sebe u krevetu, pa ti spavaš. Čekaj. I ona meni kaže, Ivane, umi se. Iz njene slike je izvirala voda. Ja sam zagrabio rukama vodu, umio se, napio se vode. I ona meni kaže, isperi oči, Ivane, pune su ti trunje. Napi se još vode. Ja sam se opet umio, napio. Trebam te, Ivane. Ja sam ujutru ispričao supruzi, ono podozrivo, jer ko sam ja da mi se Majka Božja ukaže, šta želiš od mene? I jednostavno, ja sam krenuo k misi svaki dan. I evo 5. godina, ja svako jutro, svaki dan, nekad i 2 puta kad mogu,
idem k misi. A nije otići samo k misi, da odeš u crkvu, da nazočiš svetoj misi, primiš hostiju i onaj osjećaj da susretneš gospodina. Nekad sam rastrojen. Evo što kaže supruga, po kome je bilo evanđelje neki dan. Vjeruj, rekao, ne znam. Nije mi je navika da idem, jer osjetim potrebu. Potrebu da idem, vuče me, jednostavno Isus me poziva. I treba me odmah, znači osobu koju susretnem i vidim da je u nekoj potrebi. Stanem, ja ono što mogu, radosno dajem. Imam problema sa kičmom, diskus hernija i još ti neki sitni još problema. Kad me zaboli, kad me svrne, ja samo prikrižim i kažem, Bože, pomozi. A ti, što boliš, ma ti radi svoj posao, ti boli, a ja ode za svojim poslom. I tako se nosim sa tim svojom boli i tim zdravstvenim problemima. A tako isto sa drugim ljudima koji mi, ono što kažu naši narodi, narodski onaj dignu tlak. Jednostavno prihvatim ga, takav je, ti svoje mišljenje, ja imam svoje mišljenje, svoj stav. Jer ako mi ne svjedočimo, tko će svjedočiti? Bog je nas pozvao sve. A Isus je došao zbog, kako je rekao, zbog nas grešnika. Da, ja sam grešnik kome se Bog smilovao, koga je pozvao. Evo i ova emisija Svjetlost. Ja kažem, često kad smo na terapiji sa ovim svojim članovima, svojim prijateljima, mi trčimo maraton. Isto što oni predaju štafetu, tako i mi svjetlost. Ako ne palimo svijeću jedni od drugih, ako dobru stvar, dobre odnose ne pravimo, dobre primjere ne dajemo, naša svijeća ne gori pravom svjetlošću. Ne daje svjetlost, ona daje tamo. Ja ne želim biti ta svijeća koja daje tamo, ja želim ona koja daje svjetlost. I nije svjetlost da se krije, kao što je Isus rekao, pod sud, već da svijetli. Ako mi nismo kršćani, primjer, neki sam dan rekao, kako ćeš poznati kršćana po njegovim djelima? I rekao sam sam sebi, nemoj sebi dopustiti da kažu, eno ga vidi, ide u crkvu svaki dan, a radi nepodopštine koje nisu dostojna čovjeka, a ne kršćana. Da nas prepoznaju po našim djelima, po našoj vjeri, da kažu, taj čovjek kršćan, on živi onaj Isusov poziv. Tako isto pozivam sve vas. Nemojte, molim vas, stigmatizirati druge, kako svoje članove obitelji, nemojte ni sebe. Pomozite jedni drugima, iziđite u susret jedni drugima. I evo sad osoba koja je s vaše lijeve ili s desne strane, recite joj, Bogu hvala što te poslao na moj put, lijepo je što si tu, drago mi je što sam te susreo. Vjerujte, to čuda čini, lijepe stvari činite jedni drugima. Ako činite dobre stvari, vjerujte, dobit ćete na svoj put dosta neprijatelja. Ja sam činio dobre stvari i imam puno prijatelja, ali imam i neprijatelja. Ali ne stidim se, ne sramim se. Ono što ja mogu, uradim od srca, po savjesti. A za ove svoje takozvane neprijatelje, ja nikoga ne mrzim. I molim se Bogu za njih. Molite se i vi. I pitam, ako sam koga šta oštetio, de reci, da se popravim, da ne griješim. A isto ako vidite drugi da griješe, molim vas, ukažite, ne budite sudionik njegovog grijeha. Bog nas je ovdje stvorio, pustio nas u naše obitelji. Pa budimo jedna obitelj. Budimo podrška jedni drugima. Ivane, hvala te što se svojim predstavljanjem, kako kroz rad udruženja, tako i svjedočenjem osobnog iskustva, govorio, a za današnje stanje u društvu, bolje reći, progovorio o temi koja se često prešućuje ili se o njoj vrlo malo zna i govori. Hvala ti i na tvom svjedočanstvu vjere.
prvo Bogu hvala, pa hvala tebi Majo, što sam mogao doći ovdje da gostim na Radio Mariji. Danas ja ovdje ne bi bio s vama da nije bilo pomoći moje supruge, moje djece koji su mi davali podršku, koji su rekli: Ivane, tata, ako te to čini sretnim i zadovoljnim, a vidimo pozitivne promjene na tebi, super, idi, idi u udruženje i radi, aktiviraj se, i putovanje, i upoznavanje drugih ljudi, vjerujte, i rad na sebi, puno mi znači. Znači, bez obitelji, bez prijatelja koje Bog šalje na vaš put. I samo bi još jednu misao želio podijeliti s vama koji ne možete da spavate. Da vam kažem tajnu koju ja, životno iskustvo koje imam, kad vam dođe, kad se probudite u 1, 2, 3 sata pa ne možete spavati. Bilo je savjeta drugi broje ovce. Ja sam uzeo krunicu i ja molim i vjerujte da ćete brzo zaspati kad se Bogu pođete moliti. Budimo svjetlo, još jednom molim, budimo svjetlost, svjetlo jedni drugima. Nemojte biti ustegnuti da širite to svjetlo. Hvala vam, Bog vas blagoslovio, Majka Božja čuvala, Sveti Juraj zagovarao kod Gospodina. Dragi slušatelji, u emisiji Svjetlo dobra o svom radu kroz udrugu koja pomaže potrebnima s mentalnim poteškoćama, ali svoju životnu priču i svjedočanstvo vjere, ispričao nam je Ivan Križanac, dopredsjednik udruge Most u Vitezu. Do sljedeće emisije, svako dobro!